reci imetak koji udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima, namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Pitaju te kome će udjeljivati, reci imetak koji udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima, siročadi i siromasima i putnicima, namjernicima, a za dobro koje učinite, Allah. Ako pitaš šta je islam, evo šta, čisto srce, dobra duša koja zna da je život zdrav i radin krepostan, ko molitva Bogu dragom ugoda. Zdravaj! Kako je? Kako? Kako zoveš ti? Buhar. Ne moram, ne moram ni dostupu ne moram. Ne moram. Dobro, nema veze. Evo mi smo vama došli iz Sanskog Mosta, donos malo pomoć neke. Ovo, kupili smo namirnica pa tako eto. Koliko vas ima? Sedmero. Maša. Ne, pet. Pet, ja cijeli vas bolj. Aha, fina, fina. Koliko ti imaš, Gerdina? Ko je najstariji, onaj tamo? Ona. Ona, aha, pa onda onaj tamo, ja. Se izviruje. Idete u školu? Svi idu. Fina, fina, Maša. I učitelj? A, kako je, jel? Samo. Da se znam, celet. 30 na prosjeku. Srednja žalost. A gdje idete u školu, daleko vam? Časi. Aha, da. Časi ovdje. Te pa, jel, Maša. Uh-huh. Ja. Dobro, fino. Evo, hoćete, mi ćemo vama to da iznesemo. Evo, ovdje ćemo vama uhodnik to, pa vi ofajte. Sad to kasnije unesete. Što vam trebamo raditi stoji? Mene. Pa sam vam reća malo sam kušao. Ovako sam kušao. Aha. Treba ovom doći, ovom da ovaj. Ne. Ne mogu. Ne. Sada si mi panio. To je Muhareme. On je mojezim u džami. Ko? Najstariji. Aha. Eto pa, ja se nadam da će vam biti od koristi to malo što ću vam kupili i tako, eto, čuvajte djecu, paste. Hvala vama. Selam alejkum, vidimo se. Eto, čuvajte se, slušajte mamu, bom, i tako. Hvala, Marit. Svaki kraj, gdje je sreća, a gdje žalost, hajde za nas. Ko se potom za života svog vlada, može reći da islam pripada, a Bog znade ko je kakav samo on, nek udijeli milost vječnu gobu svom. A Bog znade ko je kakav, samo On. Nek udijeli milost vječnu robu svom.